S nama je Antonija Došlić, koordinatorica nacionalno, tako, Marinih obroka. Što su Marini obroci, čime se bave, svi znamo negdje tu. Antonija, prvo dobro došla, naravno. Hvala na pozivu i dobro jutro vama i vašim gledateljima. Što su Marini obroci? Pa Marini obroci su jedan globalni pokret koji hrani više od 2,4 milijuna djece. Evo, na globalnoj razini ima nas sveukupno 16 podružnica koje dijelimo, Hrvatska je jedna od njih, a hranimo čak 17 najsiromašnijih zemalja diljem svijeta. Kako je krenulo stvari priča? Priča je krenula s Bosnom, ako se dobro sjeća. Je, da. Pa u biti je krenulo kao hodočašća našeg osnivača Magnusa, kad je kao 15-godišnjak hodočastio u Bosnu i Hercegovinu u Međugorje sa svojim bratom i sestrama i vratio se kući, potakao je svoje roditelje da svoj pansion koji su imali, da pokrenu kao kuću molitve. I evo, to je dan danas, to još uvijek živi. Međutim, Magnus kao 15-godišnjak nastavlja dalje sa svojim životom, završio je školu i krenuo je raditi kao osnivač, krenuo raditi kao uzgajivač lososa. Međutim, jedan put se zatekao u pubu, pijući pivo sa svojim bratom i vidio je na vijestima ratne scene u Bosni i Hercegovini, što ga je u biti potaklo, jer upravo ono mjesto gdje je nekad hodočastio, sad doživljava strahote rata. I potaknuti scenama htio je pomoći, uzeo je tjedan dana godišnjega odmora, organizirao je u svome mjestu prikupljanje humanitarne pomoći i odvezao u Bosnu i Hercegovinu i mislio je to je sad to. Ja sam učinio dobro djelo, pomogao sam, međutim donacije su i dalje pristizale i on je razmišljao, odlučio dati otkaz i baviti se sa humanitarnim radom. Evo, to. Onako iz nečega maloga nastala jedna velika humanitarna organizacija. Krenuje sa Scottish International Leaf organizacijom koja ga je 2002. godine odvela u Malavi. Tad je bila velika glad u toj zemlji kad su ljudi jeli doslovce korijenje, lišće kukuruza, lišće sa drveća, klipove kukuruza samo da bi preživjeli. I tad imao priliku upoznati jednu majku koja je iza sebe ostavljala 6 gladne djece jer je ona bila samohrana majka, umirala od side. I tad je pitao njezinog najstarijega sina, 14-godišnjega Edvarda, koji su mu životni snovi. Edvard je odgovorio da bi htio imati dovoljno hrane za jesti i jednoga dana ići u školu. I upravo su ove riječi jednog dječaka nadahnule Magnusa da se osnuju Marini obroci koji su evo krenuli 2002. godine, hraneći svega 200 djece u Malaviju. Evo, svjedoci smo, danas svijet globalno se, svi su na internetu, sve se vidi. Međutim, koda smo, evo, sjećam se, mi bavim stari, sjećamo Etiopije i gladi i ove i oni razni kriza. Koda je nekako više komunikacije bilo, koda je više empatije bilo, sad je stvari problem nahraniti site, ne gladi. Da, nažalost je tako u ovom svijetu izobilja, kad uzmemo koliko se, a navodno se baci preko 70 kila hrane po Hrvatu, znači u ovom svijetu izobilja da nemoguće da netko bude gladan, da nažalost situacija je takva da je čak 67 milijuna djece ispod 5 godina nema mogućnost pohađanja u školu baš zato što su gladni i nažalost statistike pokazuju da čak preko 8000 djece dnevno umre od gladi. Znači, još uvijek. Znači, nevjerojatno, zar ne? U ovom svijetu izobilja kad stvarno imamo toliko da se čak hrana baca da netko umire od gladi. Ali evo, nažalost, situacija je takva. Da, spomenuli ste sad Etiopiju. Bilo je onaj koncert Live Aid 13.7. prije 40 godina. Da. I evo, baš što sad kad ste spomenuli Etiopiju, u Etiopiji je vladao dvogodišnji rat i baš smo tamo imali jedini pristup, nažalost novinarima nije bio dozvoljen pristup, međutim kako tamo hranimo djecu, nama je dozvoljeno da snimimo jedan kratki film. Pa smo malo prikazali, evo imat ćemo uskoro prilike to prikazati na našoj javnosti. Nažalost, situacija je takva da su ljudi još uvijek u izbjeglištu i svijet ne reagira. Evo, ne znam, ono što ste sad vi spomenuli, prije mnogo godina organiziran je koncert i prikupljene su donacije, a danas, nažalost, bez obzira na te komunikacije koje u današnje moderno doba, koje su nam dostupne, nekako još uvijek smo malo gluhi na te potrebe. Ne, vi u organizaciji, ne samo vi, nego dosta organizacija ima, međutim imaš osjećaj da kod nekih kad je nešto dogodi, wow, odmah imamo svi, kod nekih jednostavno
Koda ne postoje, ne znam, neki liberi, a nekakvi ratovi koji se vode već desetljećima, niko ni čuo, dok su nekakvi ispada da su, ne znam, sve, ne znam, UNICEF i sve neke, ajmo reći, velike organizacije imaju target na takve, dok neki ostaju u zapičku, a tu ste onda vi. Pa tu onda uskačemo mi, da, evo, kao što sam rekla, dijelimo u 17 najsiromašnijih zemalja svijeta, Hrvatska dijeli u 4 zemlje, imamo predškolske kuhinje u Beninu, tamo hranimo 3.500 djece, imamo jednu školu u Ekvadoru, oko 300 djece tamo hranimo, imamo 18 školskih kuhinja u Zambiji i 8 u Malaviji. Evo, moramo reći da smo sad završili s jednom kampanjom koja se zvala Hrana i ljubav, koju smo povezali sa ovim kuhinjama u Malaviju. U Malaviju smo krenuli 2002. godine, hranići, kao što sam rekla, 200 djece. Sad hranimo preko milijun djece u 1044 škole. Zaista je velika brojka i ja moram reći da su Hrvati zaista velikodušni. I ovo što ste vi rekli, kad ima neka akcija ili neka potreba za neku obitelj koju je, na primjer, izgorila kuća, Hrvati su zaista jako velika srca, pa svi zovu na telefon. Mi smo oko svega svačega, ali evo, da, ali jesmo, humani smo. Akcija se uvijek odružimo nekako. Jesmo, jesmo, i moram priznati da su Hrvati stvarno velikodušni, jer bez njih ne bismo hranili ove 32 školske kuhinje, hranimo preko 23 tisuće djece, ali smo lani nahranili preko 86 tisuća djece. Znači, prvo smo se obavezali za ove kuhinje koje imamo, 32, a onda sve druge donacije koje skupimo, dajmo tamo gdje za drugu djecu koja ne se hrane, ali nemaju školske kuhinje naziv hrvatskih podupiratelja. Ali evo, Marin, oblasti funkcioniraju, možemo reći, da je jedan drugi inventivniji puno način nego plaćan, ne znam, to se tu natovari avion nečega, pa se negdje vozi, pa se plaća, ne znam koliko, na kraju, ono što vele skuplja pitanih tepsija. Da, pa ali mi obrok imaju drugačiji pristup. Imamo, da, mi u biti kroz taj obrok mi osiguravamo jednom djetetu, svakom zapravo djetetu gdje poslužemo, jedan dnevni obrok u školi. To znači da kroz taj obrok djecu privlačimo u učionice, jer nažalost u ruralnim sredinama situacija je takva i mentalitet je takav da roditelji, da, čemu škola, obrazovanje nije važno. 50 godina. Da, ali evo, takva je sredina da roditelji zadržavaju svoju djecu da rade u polju ili da prose ili kad je vrijeme usjeva i berbe da brane od majmuna i od životinja, jer su životinje gladne, naravno. I onda kad roditelji čuju da se dobije besplatni obrok u školi, onda svoje dijete ipak puste i onda vide kolika je u biti moć tog obrazovanja, jer kroz taj obrok ih privlačimo u učionice, gdje će dobiti bar ono najosnovnije obrazovanje koje će im pomoći, evo, da danas sutra kao osnovni, uz osnovno obrazovanje kao učeni ljudi, da mogu izvući svoj krug, svoju lokalnu zajednicu iz kruga siromaštva. E pa davno je gledao, ne zaboravio se kako se zove taj stručnjak, uglavnom rekao je ovo što ti daje, šalješ, međutim bez edukacije, kad naučiš čovjeka u njegovom mjestu kako i tog mladog dijete stavi kad ga obrazuješ, više si pomogao nego ne znam da mu cijeli život da daješ nešto, ali iz toga ništa. Ali evo, Marin Obrec, znači tu hranu ne dolazi, ne znam, iz Hrvatske, iz Njemačke, Bog zna kud, nego se kod lokalnih farmera nabavlja. Tako je, da. Nije nam cilj sad iz Hrvatske, niti djeca ne jedu onda domaće. Mm-hmm. Važno je da djeca jedu lokalno gdje god je moguće, naravno, da idu, a na taj način pomažemo lokalno gospodarstvo. Poslužujemo, kao što ste rekli, lokalno uzgojenu hranu, negdje se, gdje su klimatske mogućnosti i gdje dozvoljavaju. Djeca u školskim vrtovima se uzgaja povrće. Međutim, kupujemo od lokalnih poljoprivrednika, tako da najčešće ono što poslužujemo je kukuruzna kaša, to je nešto najsličnije naše palenti, samo što ju obogatimo sa sojom, sa esencijalnim mineralima i sa vitaminima, jer sama po sebi nije dovoljna. I onda taj obrok daje djeci energiju za igru, da se koncentriraju na nastavi, povećava se broj upisane djece u školu, smanjuje se ispisi i djeci se naravno daje koncentracija da mogu pratiti nastavu. I evo sad kad negdje dođete u neku zemlju, neku zajednicu gdje je nekakva škola, kako dođe do te nekakve suradnje sa ravnateljem, sa ministarstvom, vjerojatno s nekim morate iskomunicirati to? Da, pa je, lokalna zajednica se nama javlja, ali jedan od uvjeta je da lokalna zajednica mora i biti uključena. Znači, jer oni u biti posjeduju Marine obroke, ne mi, jer oni upravljaju Marinim obrocima i moraju biti uključeni veliki broj volontera. Tako, na primjer, u Malavi imamo preko 8 tisuća volontera koji su uključeni,
To znači da se majke ustaju vrlo rano, čak neke u 4 sata ujutro, ovisi kad kreće škole, kad se poslužuje, u kojoj državi obrok. Ustaju se vrlo rano, donose drva, kuhaju, pripremaju, poslužuju i onda nakon toga naravno čiste se. Ali to su velike brojke djece, čak u nekim školama imamo preko 1000 đaka, tako da to treba se skuhati. Tu kukuruznu kašu, to su one stare peći. To nije kao kod nas veliki kotao i onda to treba miješati. Zaista je, iziskuje veliki i trud i vrijeme. Tako da u biti ovisimo o svim lokalnim volonterima iz te države. E sad već, kroz taj tije godine, ali imate možda nekakav feedback od neke od te djece koji su počeli, kod djece sad su već možda i veo ljudi na pragu nekog, jer se čuje... Imamo dosta primjera gdje su djeca, a gledajte, kao i kod nas ima djece koja hoće učiti, koja neće učiti, ali ima primjera zaista gdje su ta djeca koja su primali Marine obroke postali obrazovani ljudi, neki su čak završili fakultete i većina kad vi čujete te izjave djece, većina te djece želi, ima velike snove i želi postati predsjednik i doktor i učitelj, ali većinom su to zvanja gdje mogu pomoći svojoj lokalnoj zajednici. Znači, osadili ste mi... Jesmo, da. Da. Sad, kako je u Marine obroci u Hrvatskoj? Kako stvari funkcionirate? Kako... Pa ovisimo o velikom broju volontera, isto kao i u programskim zemljama, tako i ovdje. Bez volontera nema ništa. Oni daruju svoje vrijeme, svoje talente i također i do donatorima. Imamo neke virtualne kampanje tijekom godine, kao naprimjer Majčin dan, Valentinovo, imali smo sad Hrana i ljubav. Znači, uskoro pokreni se za obroke gdje potičemo ljude malo na fizičku aktivnost i boravak u prirodi, da daruje svoje kilometre u jednoj donaciju. I također imamo uživo nekakve događaje poput kino večeri, koncerte, utrke, presaljanje po župama. Imamo dozvolu od ministarstva, pa imamo projekte koji se mogu provesti u školi, tako da svake godine imamo sve veći broj škola koji nam pomažu da osvijestimo našu hrvatsku djecu, kako njihovi vršnjaci podnose glad u svijetu. I kroz te načine da prikupljamo donacije koje usmjeravamo za programe prehrane. Isto tako imamo na našim društvenim mrežama. To sam htio reći, klinci svi na mrežama, bez toga ne možeš. Da, na našim društvenim mrežama evo, često objavljamo skoro svaki dan informacije o djeci koja primaju obroke, njihove izjave majke volontera, izjave ravnatelja i učitelja, koliko ta kaša ili taj obrok koliko znači. Također na našoj internet stranici se mogu pronaći neki od naših promotivnih darova, pa možete donirati za njih i ujedno širiti priču. Također imamo dostupne razne prigodne čestitke i darovne kartice gdje, na primjer, ako netko ima priče s krizmu ili rođendan, vi u njegovo ime nahranite jedno ili više djece, a njemu darujete tu čestitku i na taj način evo, širimo priču, a činimo jedno dobro djelo. Sve informacije su na vašoj stranici, ali moram opet reći možda za one ljene, poput mene, najjednostavnije otvori trajni nalog, niti razmišljaš, odabereš, bez, to se recimo moj način je, da ne mora vodi brigu, znači može se i... Pa može, da. Imamo mogućnost doniranja na našoj internet stranici, ima primjerak uplatnice ili možemo poslati poštom, tko, ako starija populacija se ne snalazi sa internetom, ili također na našoj internet stranici odnedavno imamo mogućnost doniranja putem kartice, također može biti jednokratno ili višekratno, što znači kao trajni nalog. Netko ode u banku pa otvori tamo trajni nalog. Za jedno dijete je dovoljno samo 22 eura. Evo, zaista, ja sam ti opirati, slušajte ovdje, 22 eura za godinu dana. Da, jednom je djetetu za cijelu školsku godinu prosječno dovoljno samo 22 eura. Jedan zaista mali iznos koji može učiniti veliku razliku, a čak nekoj djeci spasiti život, jer nažalost za neku djecu je to jedini obrok u danu. Tako da, evo, kroz tu donaciju, tko može, na primjer, netko se obaveže da jedno dijete hrani cijele godine, netko, ovisno o njihovim financijskim mogućnostima, netko donira po 2-3 eura mjesečno, napravi si trajni nalog, a netko donira jedan put mjesečno za jedno dijete, kako tko može. Ali evo, svaka donacija je od velikoga značaja i može nam pomoći da dođemo do sljedećeg gladnog djeteta. Evo, kao što ste rekli na početku, Hrvati su stvarno, jesmo, da ne kažem jednu riječ za zle, ali evo baš oko ovakvi, kad su projekti ovakvi nekakvi, evo, tu pokazujemo stvari da je, evo, i razgovarali smo prije emisije, čak možda i najstariji, oni koji, ajmo reći, možda i najmanji imaju, su svjesni toga jer su današnji klinci naši više nisu u gladi. Hvala. Pa da, evo, i moram reći... Neki nas sjećaju u gladi. Da, iz iskustva kažem, evo, u radu sa
donatorima, jer starija populacija mi najčešće dođe u ured i donese novce i donaciju, jel? Međutim, iz iskustva mogu reći da su upravo oni najveći donatori, zato što mi znaju ljudi reći da znaju što je to okusiti glad, da su 40-ih bili gladni ili jedan put tjedno jeli jeli su meso, pa da znaju kako je to, pa se i više su osjećaju. Nažalost, današnji mladi žive u svijetu tehnologije i sve im je dostupno i možda ne cijene toliko kao što su cijenili stari, ali nisu okusili tu glad, što naravno nije njima za zamjeriti. Imaju sreće što žive u ovako doba, jel da? I da im je sve dostupno, ali ja mislim da trebamo, svi mi koji imamo djecu, na mladima svijet ostaje, trebamo svoju djecu omogućiti im naravno što više, ali ujedno ih i osvijestiti da djeca umiru od gladi i da to nije, da to nije šala. To je realnost i bez obzira što je to na drugom kraju svijeta i što je daleko doći, ali da par sati leta se događaju takve stvari strašne, da ne možemo. Ne smijemo ostati imuni na, prvenstveno na svoju okolinu, ali isto tako za potrebe naših bližnjih koji su evo na drugom kraju svijeta, a zaista su u očajničkim potrebama da prežive. Evo, spomenuli ste malo kada smo pričali o Etiopiji da novinari nisu imali pristup. Kako savladati tu prepreku? Možda znamo, evo sad što se događa u Gazi, svi se pravi, znamo da je to konclogor, kako god to nazvali, koliko je tamo miliona, kako preći možda tu prepreku nekih lokalnih političara, vlasti, koji možda to, kako bi rekla, demfaju, ne dozvoljavaju proći. Pa, vjerojatno tu ima neki blokada. To je bila blokada da od strane etiopijskih vlasti, zato što su bili tamo sukobi, pa sad dok se taj politički dio malo ne smiri. Ali evo, mi smo dobili tu, samo tu, mi smo jedini dobili tu mogućnost zato što smo hranili djecu, još uvijek hranimo tamo djecu. Ali nadamo se da kada ovaj film izađe, da će se ljudi malo više osvijestiti, jer nam baš u tom filmu govore ne samo učitelji, roditelji i djeca, već i osnivač koji je pokrenio Live Aid 80-ih, govori kako je to bilo onda i kako je sada. Mislim da to je do lokalne strane vlasti, ne do nas, ali tu smo mi, da koji kad saznamo, da širimo priču. I evo, moram reći da smo preko 1000 djece, imali smo kampanju za Etiopiju, koja je trajala jedno kratko vrijeme, ali smo stvarno skupili jako puno, preko 1000 djece smo nahranili za nekih 2 mjeseca. Što je velika brojka, što je pokazatelj koliko su Hrvati čuli za Etiopiju i za te potrebe djece i da su se odazvali svojim donacijama. Evo, kad klinci dođu u školu, znaju li gdje je Hrvatska, osim naravno Modrića, vjerojatno. Da. Pa evo, išli smo prije 2 godine u Benin, poslali smo im hrvatsku zastavu, kiki bombone i poslali smo im hrvatsku loptu, znaju, ali oni imaju tamo dvije, u Beninu se, na primjer, brinu 2 časne sestre Hrvatice koje vode brigu za tih 5 kuhinja i onda vam oni šire priču. Mm. I naravno, kad Hrvati doniraju ne samo preko nas, već i direktno časnim sestrama, onda oni njima, netko pošalje dres i onda njima bude drago da im se slikaju kocka s tim dresima, pa onda objavimo mi te slike na društvenim mrežama. Evo, uskoro ćemo u 9. mjesecu pokreniti se za obroke, malo povezati sa Beninom. Imat ćemo priliku ići u 11. mjesecu u Beninu, malo u nadzor tih kuhinja, da vidimo kako to se protiče. Pa ćemo podijeliti na našim društvenim mrežama najnovije fotografije te djece koja primaju obroke i darove koje ćemo poslati, pa se radimo se novim fotografijama. Što reći još, ovo fascinantne brojke, 22 eura godišnje, 2,5 milijuna djece pod vašom, ajmo reći, nekakvim. Da, pa evo, preko 2,4 milijuna djece hranimo i rekli ste 22 eura, što čini iznos od 11 centi za jedan obrok. Znači, jedan zaista mali iznos, kako sam rekla, pa evo, pozivam sve koji mogu, neki možda minimalan iznos se da odvoje i da doniraju, jer često zanemarimo tih 11 centi u novčaniku. Moramo nekakve velike, da vidiš pomoć, da ne moraju biti velike djela, međutim nije. Ne, kod nas nisu veliki iznosi u pitanju, evo, kao što sam rekla, 11 centi jedan obrok i nemojte zanemariti tih 11 centi kad ih vidite na podu, sjetite se jednoga djeteta i odvojite u kasicu, odvojite tijekom godine i nakupit ćete više nego za jedno dijete. Sad su godišnji, vidjeli smo kolike su cijene, znači za jedan obrok, za jedan burger ili nešto, dijete, možete preskočiti slobodno, neće niko faliti, a njima će biti evo godina dana praktično.
Antonije, što još nismo rekli, trebamo reći, mogli bi ovako, ali evo, nekakve... Pa evo, tko može, neka se uključi, ako ne možete volontiranjem, onda donacijom, više informacija možete... Evo, to, da. Kad bih neko htio volontirati, da. Što radi stvari? Pa, volontar, ovisi sad o njegovim talentima i o njegovom vremenu. Imamo potrebe za, na primjer, profesorima hrvatskog jezika, za profesorima engleskom, kojim nam pomažu u prijevodu i lektoriranju. Imamo volontere koji nam predstavljaju po župama. Neki volonteri organiziraju humanitarne pub kvizove ili koncerte, utrke. Zatim imamo razne radionice gdje se mogu uključiti. Mogu biti volonteri na način da evo, podijele naše objave na društvenim mrežama, pa ujedno šire priču. Ima mnogo načina, pa evo, tko hoće, neka nam se slobodno javi, poslat ćemo prijedlog aktivnosti, ima više na našoj internet stranici. Ovisno o njihovim mogućnostima, koliko su mogućnosti vremena odvojiti i koje talente imaju. Svako od nas ima neki talent, tako da svako može doprinijeti na svoj način. Evo, mi se uključujemo odmah, prijavljujemo se kod televizije za volontere, što god treba pokazati. Hvala. A to ne što reći, nego hvala vama i vašoj cijeloj ekipi, naravno svima od onih dolje koji nas možda i dakle putem mreže će vidjeti. Hvala na tome što radite. Hvala vama na pozivu što širite priču i svim vašim gledateljima koji će ovo postati donatori, koji će pomoći da nahranimo što više djece. Eto ekipa, www, Marijini obroci, se sve ćete saznati tamo jednostavno, kad sam ja uspio ovakav tulav i upisat se i ono, nisam baš vičan, ali uspio sam izborit se da ne bi to koliko, evo, čuli smo 11, cent je jedan obrok, znači vidite što može. Pomozite, uključite se i naravno podijelite dobru ideju i dobru priču. Antonija, hvala vam puno. Hvala vam.